Splitersi predstavljaju spot za pjesmu Nitko kao mi. Promocija novog albuma Željka Bebeka na 13. CMC festivalu u Vodicama. 13. CMC festival u Vodicama počinje koncertima istaknutih glazbenih zvijezda. Ljetni hitovi u Dalibor Petko Show. U subotu slavimo Međunarodni dan prodavaonica ploča. Premijera spota za pjesmu Šareni ples leptira. Izvode Reset. Sjećanja i samo najljepše tonove čujem, pa zastanem u tim trenucima da traju za uvijek, sa tobom snujem. Željko Bebek je, baš kao i vodička publika, s nestrpljenjem čekao početak 13. CMC festivala na kojem predstavlja svoju novu pjesmu Kupit ću nam sat, kao i novi studijski album Mali oblak ljubavi. Pa evo, jedva čekam taj naš dragi festival u Vodicama 11. i 12. 6.
I doću naravno između ostalog promovirati svoj novi album koji je nakon 4 godine iznosi van. A sve što smo napravili, napravili smo zapravo u toku ove pandemijske godine, od 2. mjeseca prošle godine do prije neki dan. Novi album sadrži 12 pjesama, a u nakladništvu Croatia Recordsa objavljen je danas, dok je ekskluzivno na Deezeru bio dostupan od 3. lipnja. Slušajte sve koji su instrumentalno svirali, ima tu velikih imena, koji su pjevali sa mnom, ima i tu velikih imena, a autori su se pobrinuli da daju najljepše pjesme koje imaju. Ja sam to stvarno od srca otpjevao za sviju vas i nadam se da u albumu Mali obak ljubavi imat ćete veliko zadovoljstvo. Na novom studijskom albumu pojavljuje se i Željkov sin, Zvonimir Bebek. Sjajno je svirao na puno pjesama, i solo gitaru i ritam gitare, uglavnom električne gitare je sve odsvirao Zvonimir. Uz to imamo pjesmu koju pjevamo u duetu i to je moj novi duet u mojoj karijeri, ali naravno i najdraži. Pjesma se zove Kakav otac, takav sin. Izostanak koncerta Željko Bebek iskoristio je za studijska snimanja, a objavom novog studijskog albuma Mali oblak ljubavi raduje se povratku na pozornice, poput one na 13. CMC festivalu u Vodicama. Ja bih samo htio pozdraviti sviju koji će naravno biti samo nazočni u Vodicama, sve one koji će slušati album, koji će slušati i svu ostalu glazbu koja se stvarala u ovo vrijeme pandemije. Želim svima da se desi uskoro prilika da mogu ići slobodno na koncerte, na nogometne tekme. Ja se tome jako radim. To je kao neko novo rođenje, neko novo glazbeno rođenje. Kupit ću nam sad. Što ide unazad? Kupit ću nam sad, što ide unazad? Da vječno budeš mlada, da vječno budem mlad. Sam 13. CMC festival u Vodicama danas je službeno započeo sa svojim programom, a prvu večer najvažnijeg revijalnog festivala zabavne glazbe svojim koncertima uveličat će Željko Krušlin Kruška, Franka, Neda Okraden i Lidija Bačić Lile. Interakcija između nas izvođača i publike uvijek dovodi nas izvođače i publiku situacije nepredviđene, a te su najslađe i najdraže. Ja želim da investiram, da jednostavno publiku obradujem. Mislim, to je moj život. Ja sam neko koji je 50 godina na sceni, koji je ovisnik bukvalno o muzici, o druženju, o koncertima. Zaista tom live priči. Ja mislim da se svi radujem. Ja obožavam CMC festival baš zbog druženja nas, kolega, muzičara. Jednostavno, okupimo se svi na jednom mjestu što rijetko uspijemo i rijetke su te prilike. I tako je jednom godišnje taj CMC festival i evo, drago mi da i ove godine bude i da se zabavimo i na pozornici i van pozornice i tokom dana, noći i ono stalno. Željko Krušlin Kruška, Neda Okraden i Lidija Bačić Lile nakon večerašnjih koncerata ponovno će stati na pozornicu CMC festivala, kada će svoje festivalske pjesme izvesti u sutrašnjem revijalnom dijelu festivala. Svoje pjesme predstavit će više od 50 izvođača, a kao i svake godine, atmosferu subotnjeg glavnog programa 13. CMC festivala moći ćete pratiti izravno na CMC televiziji s početkom u 20 sati i 30 minuta. Pa poruka je svima prvenstveno dobro se zabaviti ljudima koji će to gledati preko malih ekrana ili velikih, neka pojačaju svoj televizor, a ekipi koja će biti dolje, evo poručujem, neka se opuste i neka se provesele i zabave. Vodice, CMC festival Vodice za mene je jedan od najljepših glazbenih festivala i ima više razloga. Imate neki poseban doživljaj jer nije... Ima stvarno jako puno pjesama koje su različitih žanrova, od popa, roka do zabavnih recimo stvari. I mislim da je jedini hrvatski festival na kojem zapravo možemo naći raznolike izvođače, raznoliku glazbu i naravno najbolje se zabaviti. Zabava u Vodicama je počela, a CMC festival se u Vodice vratio u punom sjaju. Uživo, na obostrano zadovoljstvo izvođača i publike.
što će se sve slušati ovoga ljeta. O tome govori ovo tjedni Dalibor Petko Show uz brojne goste i naravno nove hitove. Dalibor Petko ovu nedjelju posvećuje aktualnim ljetnim hitovima. U goste nam stižu Franka i Željko Bebek, Kolonija i Mary, Lile, Alen Đuras i Kristijan Marolt. Biće stvarno dobra ekipa i dobra zabava. Record Store Day ili Međunarodni dan prodavaonica ploča obilježavamo u subotu, 12. lipnja. Međunarodni dan prodavaonica ploča slavi se u cijelom svijetu, a diskografska kuća Croatia Records slavlju se priključuje i prigodnim popustima. 12. lipnja možete iskoristiti velike popuste na albume i ostale glazbene artikle na web shopu te u music shopovima Croatia Recordsa, kako bi Međunarodni dan prodavaonica ploča proslavili uz najbolju domaću glazbu. Varka, šare.